Ove godine smo znači napravili jedan novi koncept, idemo svake godine korak dalje bi rekli. To znači da ove godine su i industrija i kraft svi zajedno, moći će svih 10 dana probati jednu od 80 do 100 vrsta piva u stvari na festivalu i nisu podijeljeni sad po vikendima kak su prije bili, nego svih 10 dana su zajedno. Što znači da u istom trenutku, velim, će se svakog trena moći 50 vrsta piva probati, s tim da se rotiraju naravno različiti brendovi, različite pive, pa će biti toga puno više na kraju. Posjetitelj očekuje puno lijepih stvari, znači od ove godine imamo i 200 sjedećih mjesta, što do sad nije bilo, uvijek su bila stajača, to je bila u stvari jedna od glavnih zamjerki posjetitelja, da ih noge bole i da ne moraju stajati 5 sati. Onda smo mi sad to malo isprehendlali i napravili da svi ovi koji stvarno žele duže biti tamo, da imaju mjesto za sjest. Osim toga, bit će puno lijepih programa.